Ako čovjek zna više od drugih, postaje usamljen. Gdje ti je strah, tu je tvoj zadatak. Privilegija života je postati ono što uistinu jesi. Šta si radio kao dijete da ti sati prolaze kao minute? Ovdje leži ključ vaših zemaljskih potraga. Ni sretan život ne može biti bez mjere tami, a riječ sretan izgubila bi smisao da nije uravnotežena tugom. Duša treba tvoju nepromišljenost, a ne tvoju mudrost. Pravi susret ne događa se između dvije osobe, već između dvije svijesti. Život zaista počinje u 40. Dotad samo istražujete. Najmanja stvar sa smislom vrijedi više u životu od najveće stvari bez smisla. Sram je emocija koja izjeda dušu. Ako je put pred tobom čist, vjerovatno si na tuđim. Srednji život je vrijeme kada se otpušta predominantni ego i razmišlja o dubljem značaju ljudskog postojanja. Cjelovito se ne postiže odsjecanjem dijela nečijeg bića, već integracijom suprotnosti. Susret dviju osobnosti je kao kontakt dviju hemijskih tvari. Obe stvari se mijenjaju pri najmanjoj reakciji. Djeca uče na primjeru odraslih, a ne na njihovim riječima. Razmišljanje je teško, zato većina ljudi osuđuje. Da bi bolje došlo, dobro mora ostati po strani. Čovjeku su potrebne poteškoće, one su potrebne za zdravlje. Ne vjerujem u Boga, znam da Bog postoji. Ako čovjek ne razumije drugu osobu, on će težiti da je smatra budalom. Život je kratka epizoda između dvije misterije koje su u suštini jedna. Ako postoji bilo šta što bismo željeli da promijenimo u našem djetetu, prvo bismo trebali ispitati i vidjeti da to nije nešto što trebamo promijeniti u nama samima. Osuda ne oslobađa, već guši. Zdrav čovjek ne muči i drugi. Oni koji su mučeni po principu se pretvaraju u mučitelje. Ništa po čovjeka nije gorije nego da bude potpuno shvaćen. Čovjek koji nije prošao kroz pakao svojih strasti, nije ih nikada ni prevladao. Ne držite se onih koji odlaze, jer tako nećete upoznati one koji dolaze. Ja nisam ono što mi se dogodilo. Ja sam ono što izaberem postati. Dok ne pretvorite nesvjesnu u svjesnu, ono će upravljati vašim životom i vi ćete ga zvati sudbinu. Najteži teret za dijete su neproživljeni životi njegovih roditelja. Vaša percepcija postaje jasna tek kad možete pogledati u svoju dušu. Pokaži mi čovjeka koji je pri zdravoj pameti i ja ću ga izliječiti. Poznavanje tame u samom sebi najbolji je način da se nosite sa tamom u drugima.
Samoća ne dolazi kada nema nikoga oko vas, nego kada ne možete izreći stvari koje su vam važne. Ono u čemu se odupirete, ustraje. Ako ste talentirana osoba, to ne znači da ste nešto dobili, to samo znači da puno toga možete pružiti. Kao što je tijelu potrebna hrana, i to ne bilo koja, već ona koja mu prija, tako je i duši potreban smisao. Mi ne možemo ništa da promijenimo sve dok to ne prihvatimo. Najveći i najznačajniji problemi u životu su u suštini nerješivi. Njih nikada ne možemo riješiti, već samo prerasti. Znanje ne počiva samo na istini, već i na grešci. Najstrašnije je prihvatiti sebe u potpunosti. Ne postoji recept za život koji djeluje u svim slučajevima. Ljudi rastu kao biljke, jedni na svjetlu, drugi u sjeni. Ima puno onih kojima je potrebna sjena, a ne svjetlo. Čovjek ne može podnijeti besmislen život. Uzmicanje od smrti nešto je nezdravo i nenormalno što drugu polovicu života lišava svrhe. Znajte sve teorije, ovladajte svim tehnikama, ali kada dodirujete ljudsku dušu, budite samo još jedna ljudska duša. Čovjek može izdržati i najteže staze ako u njima vidi smisao. Cijela poteškoća leži u stvaranju tog značenja. Ono od čega odlazimo, zaziremo, tobože zaboravljamo, opasno nam je blizu i na kraju će se vratiti, ali s dvostrukom snagom. U svakom od nas postoji još jedan koga ne poznajemo. Gdje vlada mudrost, nema sukoba između mišljenja i osjećaja. Ako je privlačna žena slobodna, to je zato što je pametnija od svih ostalih. Ne žuri pomoći onima koji to nisu od tebe tražili, jer ne treba svako ko crta ruku, neki žele dole. Većina ljudi sebe smatra vrlo upućenim u psihologiju iz jednog jednostavnog razloga. Psihologija se za njih svodi na ono što znaju o sebi. Kad te neko maltretira, odgovori mu ovim činom, nasmij mu se. U svakom haosu postoji kosmos, u svakom neredu tajni red. Sve ovisi kako mi gledamo na stvari, a ne kakve su one same po sebi. Jao onima koji živi od primjera, u njima nema života. Ako živiš primjerom, živiš životom tog primjera, ali ko će živjeti tvoj život osim tebe? Zato živi svoj život. Svaki ljudski život sadrži potencijal. Ako taj potencijal nije ispunjen, onda je taj život izgubljen. Glavna funkcija snova je pokušati vratiti našu psihološku ravnotežu. Neživost je bolest od koje se može umrijeti. Emocije su glavni izvor svjesnih procesa.